Dakle, Advent u Mostaru počinje kao i cijelome svijetu 28.11. Taj dan obilježit ćemo paljenjem prve adventske svijeće i prigodnim koncertom ispred Hrvatskog doma Herceg Stjepana Kosače. Par dana poslije, 1.12. otvaramo gastrokutak, a 15.12. kreće zabavni program manifestacije koji ćemo zaključiti dočekom nove godine na otvorenom i after partijem. Gastrokutak i klizalište radit će sve do 9.1. kada zatvaramo manifestaciju Advent u Mostaru. Iako smo još uvijek u pregovorima sa nekim sponzorima, možemo neke već danas spomenuti, one glavne koji nam nose gotovo cijeli program, to je Aluminij Industries u okviru MT Abraham grupe koji financijski pokriva organizaciju klizališta u Mostaru. Drugi veliki partner i pokrovitelj je Stanić grupa koja organizacijski i financijski podržava i doček nove godine i sve ono što se u okviru programskom dijelu dočeka nove godine događa. Vlada Hercegovačko-neretvanske županije kao tradicionalni partner. Zaista se odazvalo dosta bendova, dosta umjetnika iz Mostara i regije i skoro su svi prihvaćeni. Znači od 15.12. do 1.1. svaku večer će biti uživo kompletan bend na šetnici. To je do sad, ja mislim da nije nikada bilo, da ćete imati znači, i bubnjar, i basta, i gitarista, i klavijaturist, pjevač, kompletan bend sa velikim razglasom od 15.12. do 1.1.